7 najgorih mesta za čuvanje novca u domu. Privucite obilje i izbegnite oskudicu. Da li ste ikada razmislili o tome da način na koji čuvate novac u svom domu može utjecati na vašu financijsku situaciju? Na prvi pogled, izbor mesta za skladištenje novca deluje beznačajno, ali prema drevnim budističkim učenjima, određene lokacije u kući mogu blokirati tok pozitivne energije, otežavati privlačenje prosperiteta i narušavati financijsku stabilnost. Ako se nesvjesno odlučujete za ove pogrešne prostore, moguće je da sami sebi otežavate put ka financijskom blagostanju. Ali ne brinite, promjena počinje sa svjesnošću. Primjenom jednostavnih savjeta i izbjegavanjem ovih rizičnih mjesta, možete transformisati energiju svog doma i otvoriti vrata za obilje, sigurnost i rast. 7 mjesta koja treba izbjegavati za čuvanje novca. Ispod dušeka, iako tradicionalno smatrano sigurnim mjestom. Čuvanje novca ispod dušeka može izazvati energetsku neravnotežu. Ovo mjesto koje simbolizuje odmor i regeneraciju ne bi trebalo da bude opterećeno energijom novca i brige. Kuhinja. Čuvanje novca u kuhinskim ormarićima simbolizuje nestabilnost i kuvanje financijske energije. Ovaj prostor, pun toplote i vlage, može remetiti jasnoću vaših odluka o trošenju i štednji. Kupatilo. Kao prostor oslobađanja i čišćenja. Kupatilo simbolizuje gubitak. Novac čuvan ovdje može odlaziti niz odvod, energetskim putem, stvarajući osjećaj stalne oskudice. Blizu elektronskih uređaja. Elektromagnetni talasi koje emituju uređaji poput televizora i računara mogu poremetiti stabilnost novca, čineći vas podložnim impulsivnim troškovima i nepromišljenim financijskim odlukama. Tavan. Tavan često simbolizuje ono što je van domašaja. Novac čuvan ovdje može predstavljati resurse koje je teško koristiti ili ostvariti. Garaža. Kao prostor prolaznosti i tranzicije. Garaža simbolizuje nestabilnost i gubitak kontinuiteta u financijama. Radni sto. Energija stresa i pritiska povezana sa radnim prostorom može se preneti na vaš novac, otežavajući njegovo stabilno upravljanje. Kako pravilno skladištiti novac za privlačenje prosperiteta? Sigurna kutija ili sef. Postavite ih na organizovano i mirno mjesto, poput ormara u spavačoj sobi. Ova lokacija treba da simbolizuje stabilnost i sigurnost. Drvene ili keramičke posude. Ovi prirodni materijali pomažu u očuvanju pozitivne energije novca. Postavite ih na diskretno mjesto, daleko od dnevnog prometa. Blizina simbola obilja. Zdrav biljni svet, kristali poput citrina ili predmeti povezani s prosperitetom mogu dodatno pojačati energiju vašeg novca. Fioka posvećena novcu. Organizujte je uz afirmacije za obilje, poput: privlačim prosperitet i financijsku sigurnost. Rituali za poboljšanje financijske energije. Zahvalnost. Svakodnevno zahvaljujte na novcu koji imate. Ovo podiže vašu energetsku vibraciju i privlači još više obilja. Energetsko čišćenje. Redovno čistite mjesta gdje čuvate novac kako biste uklonili stagnirajuću energiju. Vizualizacija. Zamislite svoj novac kako raste i umnožava se, šireći pozitivnu energiju u vašem životu. Afirmacije. Ponovite pozitivne izjave o prosperitetu, kako biste uskladili svoj um s energijom obilja. Zapamtite, prosperitet počinje malim promjenama.
Svaka odluka, pa i ona o tome gdje čuvate novac, doprinosi stvaranju financijskog blagostanja koje želite. Primenite ove savjete i dozvolite da obilje slobodno teče u vaš život.